Gospodin Radmanov, što očekujete od ovog foruma? Jaka zasedba je? Koja će biti poruka ministra i predsjednika vlada? Pa biće, evo, vidite da su tu evropski ministri, evropski premijeri. Ovo je tradicionalni bliski strateški forum na koji se mi rado odazivamo. Dakle, govorit ćemo o krizi, korona krizi, što smo naučili, kakve smo standarde usvojili, kako ćemo se u buduće isto odnositi, prije svega što više komunikacije, solidarnosti, suradnje i zajedničkih modela, metoda, što više, što jače gospodarstvo, otvoreniji koridori. Svakako ćemo razgovarati kako ćemo naprijediti suradnju i govorit ćemo i o konferenciji za budućnost Evrope. Puno je toga na agendi. Mi čestitamo da i Sloveniji, da ste vi isto sada u vašem, znači Njemačka, Portugal i Slovenija. Mi smo predali naše predsjedavanje Njemcima i vama želimo isto tako svako dobro, imate našu podršku. Da li ćete razgovarati s slovenskim ministrom također o crvenoj listi na kojoj je Hrvatska sada? Pa mi smo u stalnom kontaktu, znate, i mi sa svima državama razgovaramo da se Hrvatska regionalno diferencira, jer nisu hotspotovi, znate, svugdje jednak. I pogotovo je to važno, znate, da se Hrvatska upravo diferencira tamo na onim točkama gdje je sigurnost veća. Ovaj mjesec koji dolazi je vrijeme nautičkog turizma. I ako ste na brodici nekoj i tako, tamo nema virusa i mislim da trebamo jednako razmjenjivati informacije. Hrvatskoj je u interesu imati sigurne, zdrave turiste i mi se brinemo za njihovu sigurnost. Naše brojke, mi se borimo, svi zajedno živimo u koronavirusu, ali mi nastojimo stvoriti epidemiološku sliku, sigurne uvjete za strane goste. Mislim da je u svima u interesu da stvorimo te uvjete i da onaj ko želi ići na godišnji odmor i provesti ga bilo gdje, treba mu to mogućnosti. Znači, trebamo slijediti preporuke Europske komisije da nema diskriminacije, da se složimo oko zajedničke strategije kada su u pitanju znači kretanje, gibanje ljudi. Iako nije situacija ista kao što je bila prije godinu dana, ali sigurno da moramo živjeti u ovim novim uvjetima i mislim da tu moramo naći dobre modele za što bolji i tako život naših građana, što bolju Evropsku uniju i za naše susjedstvo na koncu konca, kako bismo smanjili i gužve na granicama, nepotrebne blokade na granicama, to je jako važno. A kad ćete otvoriti neka druga pitanja? Očekujemo pomake i oni su evidentni. Znate, najprije je važno imati taj jedan dobar osjećaj, znate, i mislim da je to jedna dobra podloga za sve naše buduće razgovore. Pazite, mi smo sada se formirali kao vlada, ljeto je na izmaku i sad idemo u novo razdoblje, kao što učenici idu u školu.